ne. Onaj ko je zainteresiran da hrvatsko tržište rada funkcionira i svjestan da u trenutku kada imamo 1.740.000 osiguranika, to je u apsolutnom smislu najveći broj zaposlenih ikad u Hrvatskoj, to je trenutna situacija. Kada imamo daleko manji broj nezaposlenih u Hrvatskoj, on se spustio, gledam tu statistiku dan na dan, jutros nisam gledao, mislim negdje oko 84.000, vjerojatno će kako sezona bude odmicala taj broj ići još prema dolje. Praktički imate poruku da svi koji u Hrvatskoj žele raditi danas mogu raditi, pod pretpostavkom da naprave neki mali agilni pokret, da odu iz jednog mjesta u drugog malo dalje od svojeg doma. Znači, svi mogu raditi, međutim, pokreva na tržištu rada, osobito u građanskom sektoru, turizmu, sa prometom, sa turizmom povezanim djelatnostima je takva, da nam je kao i mnogim drugim u Europi potreban određeni broj stranih radnika. Mi idemo sa novim zakonom, to je odgovorio ministar Božinović, da se njihov status regulira, da im prava budu zajamčena kao što to je prilično dostojanstveno boravku i radu u Hrvatskoj, dakle da je taj element neupitan, a to onda znači i bolje reguliranje svih onih koji sudjeluju u lancu dovođenja stranih radnika u Hrvatsku sukladno našim propisima i sukladno najboljim praksama. Tako da je normalno da Hrvatskoj kao i drugima u ovako dinamičnoj aktivnosti, samo da imate građevinski ili prometni sektor ili uslužni sektor u turizmu, logično je da moramo popuniti radna mjesta sa onima koji nisu nužno iz Hrvatske, jer smo očito iscrpili sad potencijal koji smo imali na domaćem tržištu rada.